svi dobro nam uveličali ovo veliko večer, a to je večer prve smotre malih vokalnih sastava Like, Otočac 2019. godine. Naime, Gradsko pučko otvoreno učilište ove godine je organizator, a vašu cijeljenu pažnju zakupit će i posebno riječ da će ravnateljica Gradskog pučkog otvorenog učilišta profesorica Nada Asac. Moću vas jednu profesor. Dobro večer svima. Poštovani posjetitelji, cijenjeni gosti, poštovani sudionici prve smotre malih vokalnih sastava, sve vas toplo pozdravljam i ujedno se pridružujem dobrodošlici koju je rekla naša voditeljica. Evo, mi smo po prvi puta kao organizatori prve smotre malih vokalnih sastava. A prije svega to možemo zahvaliti našem dugogodišnjem suradniku, doktoru Joški Čaletu, kojeg lijepo pozdravljam. Sinoć smo imali jednu prekrasnu smotru skupine malih, odnosno djece. Nastavak je danas sa vokalnim sastavima, što nam daje za pravo da smo stvarno postali centar dinarske folklorne zone, ne samo učilište, nego grad Otočac. Evo, ja se nadam, doktore Čaleta, da neće još biti nekih dodatnih iznenađenja. Ali prije svega moramo zahvaliti zašto smo večeras ovdje, što nam je materijalnu potporu dao grad Otočac. Jer vi svi znate, ako se to ne planira unaprijed godinu dana, to je jako teško. Pa bi bilo dobro da te svoje ideje sad već negdje do 9. mjeseca da mi možemo planirati. Evo, ja se nadam da ćete se ugodno provesti, odnosno slušati naše male vokalne sastave. Želim vam ugodnu večer. Evo, ja se nadam da se vidimo za godinu dana. Hvala. Hvala lijepo. Naime, kako je bilo tokom ovih dana, bilo je razno raznih upita, kao je li to folklor, pa da li to samo folklor i tako dalje. Dakle, ima i folklornih pjesama, međutim imate pjesama izvornih, imate tradicionalnih, imate slobodne stilove, a sve to moći ćete popratiti na ovom našem videozidu koji je ovdje iza nas. Ja ću biti dole u publici da ne iskačem non stop gore dole, a naše folklorne skupine, odnosno pjevačke, ženske, vokalne, muške vokalne, mješovite vokalne skupine, nastupit će po redoslijedu kako smo i zaplanirali. Ja još jedan put pozdravljam doktora Čaletu i molit ću da ne bude prestrog, pošto nam je ovo prva smotra malih vokalnih sastava. On je to, evo, potvrdio ovako. Ja vas molim još jedan veliki pjesak za sve naše buduće izvođače ovdje. A sada će na scenu nastupiti domaćin, mješovita vokalna skupina folklornog društva Otočac, koji će izvesti dvije pjesme. To je Mene mlada oženiše u malo drugačije varijanti i Tri divojke zborime. Molit ću vas jedan pjesak za folklorno društvo Otočac. Ja je pojdo potražiti.
može još jedan pjesnik za folklorno društvo Otočac. Na scenu dolazi ženska vokalna skupina kulturno-umjetničke udruge Gacka Ličko Lešće. Oni će nastupiti u kategoriji folklorni mali vokalni sastavi. Program koji su prijavili, to je napjev iz Ličkog Lešća, Oj Trešniku i Sokole Moj. Voditelj Ivan Kraljić. Molit ću vas jedan veliki pjesak sa ženskom vokalnom skupinom Gacka Ličko Lešće. Oh,
zahvaljujemo se Dubinoj koji ubrzi Gatsko Ljudsko Lešće, odnosno ženskoj vokalnoj skupini. I s tim smo završili kategoriju pjesama koje spadaju u folklorne male sastave. Prelazimo u slobodne stilove i žanrove. Prijavili su se samo jedni, i to jedna skupina iz grada Senja, a to je ženska klapa Senjkinje Senj. Prijavili su pjesme Pisma Senjanog iz Svita, autor stihova Stanišić, zatim autor obrade Kapla, Nocturno, autor stihova Jakša Kamenko, autor obrade Sveto Popović, Zemlja Dite Mok, autor stihova Barčo Cetinić i autor obrade Barčo. Voditeljica je Štefica Bilović, profesor. Molit ću vas jedan veliki pjesem za ženski klapa Senjkinje Senj. Oh.
Prijavili program Oj i Jelena, zatim Zeleni se lišće Borovo, Livadama, Dolinama. Voditelj je Matej Špočić. Molit ću se jedan veliki pjesak za žensku vokalnu skupinu Kulturnog društva Dangubice Kutorevo.
Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Perušić iz Perušića. Oni su se prijavili također u Izvorne Pučko kategoriji, program koji su prijavili je Zapivaću kroz Zelenu goru, Lipa Mare, Vinac Plete i Čija Perje. Molit ću vas pljesak za Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Perušić iz Perušića.
Oh,
odlično spust za našu žensku obranu skupinu i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Perušić iz Perušića. A na scenu će nam se sada popeti ženska vokalna skupina Vrijednice iz kulturno-umjetničkog društva Lipa Sinac. Oni su se također prijavili u kategoriji izvorna pučka i otpjevat će nam Ojkan, odnosno izvornu pjesmu Zapi Lisica, kad zapiva Lipa Anka Sičeranka, izvorna prođe Lisica, te Čuvam ovce okolo živica, izvorna Lisica, voditeljica je Jasna Ilić. Počeo sam veliki pjesmic o ženskom, oh.
Zrenjaninskoj lokalnoj skupini Vrbnice i Sinca. A sada prelazimo malo na muške izvođače. Naime, na pozornicu doći će nam muška lokalna skupina kulturno-umjetničkog društva Dangubice iz Kutereva. Također kategorija izvorna pučka, a program koji su pripremili je muški napijev, izvorna vika, zatim ko će tebe travo kosit, također iz Like, i mene mlada oženiše, također iz Like. Voditelj je Matej Špončić, molit ću vas jedan veliki pjesak za muški lokalnu skupinu.
Sadi i Lički napjev. Voditelj je Ivan Starčević, molit ću vas pjesak za muško lokalno skupno, Hrvatsko lokalno skupno, oh.
Yeah.
kuna. I završavamo večera sa muškom vokalnom skupinom Kulturno-umjetničkog društva Kraljice Katarine iz Donjeg Lapca. Također, izvorno muška kategorija i pripremili su sljedeći program. To je Kosac, Kosi u livadi među gorama, koju obradio Slavko Matić. Djevojka je Ružu Brava, obradio je gospodin Franjo Marić. Snijeg pade, drumi zapadoše, dragoj, dragoj, dragi, dragoj, dođe, nema loše. Izvorno i autor obrade gospodin Ivo Đumraš. Vodite Mira Tomić, vodite pjesmu za muška vokalnu skupinu Kulturno-umjetničkog društva Kraljice Katarine Donji Lapac. Kosac, kosi u livadi, ne. Devojka moja.
Ljubko, to su bili naši dragi prijatelji iz Donjeg Lapca. Evo, to je bilo za kraj, hvala lijepo. Hvala. Molit ću se još jedan veliki pljesak za sve naše sudionike. Završili smo ovo prvu smotru malih lokalnih sastava i vidjeli ste da pjesme mogu biti raznolike, ne samo folklorne, nego svih žanrova. Stoga, nadam se da ćemo i nastaviti sljedeće godine u ovakvom obliku, znači izvođenja pjesama, i da će biti to možda i puno masovnije. A sada bih zamolila ravnateljicu Gradskog otvorenog učilišta da mi se pridruži na pozornici, jer ćemo podijeliti zahvalnice svim sudionicima. Stoga molim voditelje Ričkog Lešća, Senja, Kuntereva, Perušića, Sinca, Široke Kule i Donjeg Lapca da dođu kod mene ovdje na pozornicu. Normalno i Otošca. Molit ću vas jedan pjesak, što ste tako bili? Zahvaljujem se ovom prilikom i selektoru koji će dostaviti izvješće tokom sljedećeg tjedna i znaćemo kuda dalje i kako dalje, a sada slijedi dodjela svečano ovih zahvalnica. Stoga, Kulturno-umjetnička udruga Gradska Ličko Lešće. Čestitamo. Ženska pjevačka skupina Sentinel Sen. Ženska pjevačka skupina Kulturno-umjetničkog udruge, pardon, Kulturno-umjetničkog društva Dambovice Kuntereva i muška također, evo možem to. Ženska pjevačka skupina Vrijednice i Sinca. Muška pjevačka skupina Kulturno-umjetničkog društva Kraljice Katarine Dolje Lapac. I one rekate i one. Ženska pjevačka skupina Perušić. Muška pjevačka skupina Široka Kula. I folklorno društvo Otočac. Fotografirati. Mola bi selektora da dođe zajedno s nama da možemo imati zajedničku fotografiju za prvu smotru. Hvala lijepo svima i nadamo se da se vidimo i sljedeće godine. Što se tiče i male smotre, dječje smotre folklora i malih lokalnih sastava. Hvala svima i laku noć!